Preminuo je jedan od najvećih gospodarstvenika na ovim prostorima i suvremeni srpski dobrotvor, Miodrag Kostić. Kao jedan od prvih poduzetnika u Srbiji, tijekom 4 desetljeća aktivne karijere izgradio je poslovno carstvo koje je nadišlo granice njegove zemlje. To mu je donijelo prepoznatljivost u međunarodnim poslovnim krugovima i ugled poslovnog vizionara. Miodrag Kostić bio je tip lidera koji je predvodio osobnim primjerom, a svojom filozofijom stalnog razvoja i pobjedničkim mentalitetom donio je MK Grupi međunarodni uspjeh i vodeću poziciju u različitim sektorima. Transformirao je čitave industrije i od posrnulih tvrtki stvorio profitabilne i stabilne sustave. Tako je danas Kostićeva tvrtka jedan od stupova regionalnog gospodarstva. Kroz modernizaciju poljoprivredne proizvodnje i povećanje produktivnosti osigurao je sigurna radna mjesta za nekoliko desetaka tisuća zaposlenika. Zaslužan je za oporavak srpske industrije šećera i pozicioniranje tvrtke Sunoko kao najvećeg proizvođača šećera u regiji, dok je tvrtku Carnex ojačao kao vodeću mesnu industriju na tržištu Balkana. Bio je pionir u mnogim poslovnim pothvatima, donoseći inovacije u srpsko gospodarstvo. Izgradio je prvi vjetropark u Srbiji i postavio temelje za zelenu tranziciju zemlje značajnim ulaganjima u obnovljive izvore energije. Otvorio je vrata regije kroz suradnju sa svjetskim hotelskim lancima poput Kempinskog i Marriota. Pod njegovim vodstvom AIK banka ostvarila je povijesni uspjeh postavši prva srpska banka koja je zakoračila na bankarsko tržište Europske unije. Ipak, Kostić je bio mnogo više od rijetkog poslovnog vizionara. Njegova vizija društva koja se razvija kroz znanje i obrazovanje bit će ostvarena zahvaljujući zakladi Miodraga Kostića i njezinoj palači znanosti, koja predstavlja najveću pojedinačnu donaciju za filantropiju na ovim prostorima još od početka prošlog stoljeća. Zahvaljujući ovom daru srpskom narodu, njegovo ime pamtit će se kroz generacije.